Ispiti, kolokviji, godine učenja i nakon silnog rada i truda, diploma je tu. A svoju su danas dobili studenti Zagrebačkog FER-a. Ponosni i oni i njihove obitelji, jer sva vrata su im otvorena. Što im poručuje novi dekan, ali i kako ih zadržati u Hrvatskoj? Evo priče. Petsto 39 magistara, inženjera Fakulteta elektrotehnike i računarstva u ruke je dobilo svoju diplomu. Odličan je osjećaj, lijepo ima titulu, ali opet nije titula toliko bitna, bitnije je sve ovo što se uz to radilo i izgradilo. Puno je truda i za nje puno neprospavanih noći, ali puno više dobrih stvari, puno više i znanja i prijateljstava. Veliki ovo dan ne samo za njih, nego i za njihove obitelji. Nego šta, nek sam ponosna na kćer, kako ne. Preslatka je. Vidite kako je to lijepo. Puno smo energije uložili, ali isplatilo se. On je 5. godinu se družio sa mnom i skupa smo diplomirali. Bilo je nekim trenucima izazovno, pogotovo kad je malac došao k nama, ali ono, ja mislim da ona ne postoji neka stvar koju ona zacrta da ne može uspjeti. Prva je ovo promocija novom dekanu FER-a, a svojim sad već bivšim studentima poručuje. Ako žele negdje otići da odu, ali da se vrate nakon toga u Hrvatsku, jer ja iskreno vjerujem u to da u Hrvatskoj postoji jako dobrih prilika i da su uvjeti sve bolji, a mi s njima zajedno možemo Hrvatsku napraviti još bolje. Poruku im je poslao i bivši FER-ovac, sada direktor tehnološke tvrtke. Pa čekala se onakva budućnost kakvu ćete sami kreirati. Imam jednu poruku koja ovako možda zvuči bombastično. Budite ljudine, budite ferovci. Interes za ovaj fakultet dvostruko je veći od upisne kvote. Njihova diploma otvara svaka vrata, a studenti FER-a zapošljavaju se i prije nego fakultet završe. Imam već posao i u Hrvatskoj, planiram ostati. Ja sam se zaposlio kao asistent na fakultetu, tako da ostao sam u edukaciji. Danas da ću moći isto i drugim studentima olakšati njihov put. Put na kojem ih očekuju velike stvari, a i plaće znatno veće od hrvatskog prosjeka.